Dječja Nova godina ne ide bez pjesme, plesa i Djeda Mraza. Na tradicionalnoj tuzlanskoj manifestaciji namijenjenoj djeci ni ove godine nisu izostali moto mrazovi. Na vrlo vješt način i stidljiva dječja publika animirana je predstavom Luna Petunija sa sjevernog pola. Svi zajedno mogli su se do mile volje zabavljati, a ovo je bila prilika i da se zažele dječje novogodišnje želje. Želiš od Djeda Mraza i Nove godine? Pa ja sam već dobila poklon za Božić. A šta želiš u Novoj godini? Imaš li nekih želja? Pa nemam baš. Ja bih želio u Novoj godini da dobijem nove patike. A volio bih da dobijem mop. A ja bih željela sestru. Pa ja bih želio sljedeći godin da prođem s pecom, eto to mi je neka želja i nadam se da ću u tome uspjeti. Isto želja mi je da dobijem novu igricu za PlayStation. Pa eto, nemam neku posebnu želju, pa eto samo da budem zdrav, živ i sretan. To je to. Bravo mala Raja! Hoćemo li još da pjevamo? Ništa u Tuzli nije nedostajalo djeci kada su u pitanju čari nove godine, osim snijega. Nadamo se da će tako biti i večeras kada su odrasli u pitanju, jer sve je spremno za doček nove godine na otvorenom ovdje na Trgu Slobode u Tuzli.